Tri dana beskrajnog uživanja u dvoje uz dvije večere u 7 i 4 slijeda sa specijalitetima pansiona Mamica u Pušćinama za samo 465 kuna. Svi na otoke. Uživajte ovog Uskrsa uz all-inclusive uslugu za dvije osobe u Watermansu Petrus Resoru na Braču ili na Rabu uz polupansion u hotelu International. Kupite kupone i u našem novootvorenom Crno jaje shopu. Saznajte više na crnojaje.hr.